Glava 18. Svećenici Leviti i sve pleme Levijevo da nemaju dijela ni nasljedstva s ostalim sinovima Izraelovim. Neka jedu ognjene žrtve Gospodnje i njegovo nasljedstvo. Nasljedstva, dakle, da nemaju među braćom svojom. Gospod je nasljedstvo njihovo, kao što im je kazao. Ali ovo da pripada svećenicima od naroda, od onih koji prinesu žrtvu, bilo vola ili jagnje, da se daje svećeniku pleće i obje vilice i želudac. Prvine od žita svojega, od vina svojega i od ulja svojega i prvine od vune s ovaca svojih podaj mu. Jer njega izabra Gospod Bog tvoj između svih plemena tvojih da stoji i služi u ime Gospodnje, on i sinovi njegovi dovijeka. I kad dođe koji levit iz kojega god mjesta tvojega i svega Izraela gdje nastava, kad dođe po želji duše svoje u mjesto koje izabere Gospod, neka služi u ime Gospoda Boga svojega kao i druga braća njegova leviti koji ondje stoje pred Gospodom. Neka jedu jednak dio osim onoga što bi koji prodao u porodici otaca svojih. Kad uđeš u zemlju koju ti Gospod Bog tvoj daje, ne uči se činiti gadna djela onih naroda. Neka se ne nađe u tebe koji bi vodio sina svojega ili kćer svoju kroz oganj, ni vračar, ni koji gata po zvijezdama, ni koji gata po pticama, ni uročnik, ni bajač, ni koji se dogovara sa zlim duhovima, ni opsjenar, ni koji pita mrtve. Jer je gad pred Gospodom kogod tako čini. I za take gadove tjera te narode Gospod Bog tvoj ispred tebe. Drži se sasvim Gospoda Boga svojega, jer ti narodi koje ćeš ti naslijediti slušaju gatare i vračare, a tebi to ne dopušta Gospod Bog tvoj. Proroka isred tebe, između braće tvoje, kao što sam ja, podignut će ti Gospod Bog tvoj. Njega slušajte, po svemu kako si iskao od Gospoda Boga svojega, na Horebu, na dan sabora svojega govoreći, da više ne čujem glasa Gospoda Boga svojega i da više ne gledam ognja toga velikoga, da ne poginem. Zato mi reče Gospod, dobro rekoše što rekoše. Proroka ću im podignuti između braće njihove, kao što si ti, i metnuću riječi svoje u usta njegova i kazivaće im sve što mu zapovjedim. A kogod ne bi poslušao riječi mojih, koje će govoriti u moje ime, od toga ću ja tražiti. Ali prorok koji bi se usudio govoriti što u moje ime, što mu ja ne zapovjedim da govori, ili koji bi govorio u ime drugih bogova, taki prorok da se pogubi. Ako li rečeš u srcu svojem, kako ćemo poznati riječ koju nije Gospod rekao? Što bi prorok rekao u ime Gospodnje, pa se ne zbude i ne navrši se, to je riječ koju nije rekao Gospod, nego je iz oholosti rekao onaj prorok. Ne boj ga se.